Može li token VATRAN ići na 4 pet dolara? Naravno da može, to je moje osobno mišljenje, nije financijski savjet, nije kripto savjet. Sad se želim baviti sa tokenom VATRAN i želim proći malo temu savjetnika tih velikih stručnjaka koji savjetuju ovaj projekt za naknadu od 1,5 milijon tokena. Malo ćemo se baviti dampanjem ovih dana, malo ćemo se baviti temom o preklapanjima koji su to identični potezi koje netko vuče prije svake utakmice Hrvatske reprezentacije zadnjih par dana sa tokenom Vatreni. Malo ćemo se baviti transakcijama, koje je to prebacio i kada, gdje 50 tisuća tokena, da li netko mulja na ovom projektu, koja su moja predviđanja projekcije, biti će dosta toga, tako da, dosta zanimljivo e, uložio sam ovaj projekt uložiću ću još i kupovat ću po svim razinama, jer ne gledam navijački znači odmah stavimo sa strane uopće, uopće, znači ovo, ovo je kao da pričamo o što, šta znam, o Turskoj, Belgiji Nizozemskoj, Kini, Tajvanu nebitno kome, znači uopće ne, ne gledamo to kao, kao zemlja, neki nacionalni ponos i takve stvari, isključivo razmišljamo o ovome kao prilici za investiranje i što se može postići kroz, kroz ovaj projekt, što sam to primijetio, gdje ide, već sam snimio nekoliko vida na tu temu, već vam je sve skoro je jasno i zato ovdje želim samo ići sa novostima, sa nekim novim sitnim detaljima, čisto da vidimo gdje smo i gdje bi mogli ići. Ako vas zanimaju kriptovalute i kripto tema, još niste slobodno se pretplatite na ovaj kanal, ako želite podržati razvoj ovog kanala, slobodno se učlanite ovaj kanal, postanite član kanala i tako stajete rame uz rame na ovom kriptoputovanju i naravno ako imate TikTok, zapratite kripto teme na TikToku što se to događa već par dana uh, sa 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 želi želim vam pokazati jedan jako jako zanimljiv detalj od toga ćemo krenuti naravno Primijetio sam neke neke identične poteze koji se događaju prije svake utakmice hrvatske reprezentacije na ovom svjetskom prvenstvu, a to je satima, satima ranije da se kreće u fazu uh, velike prodaje masovnog dampanja i rušenja cijene pred sam čin utakmice pred neku novu euforiju i jednostavno svaki put se događa ista stvar pogotovo zadnje tri utakmice zadnje tri utakmice doslovno jaka jaka prodaja rušenje cijena ovdje smo imali u jednom trenutku preko jedan dolar je a, token vatreni dostigao i rušili su ga doslovno za 20 centi dolje prije početka utakmice i onda opet za vrijeme utakmice kada je eksplodirao opet su ga rušili. Ovdje je došao na skoro 98-99 centi, opet su ga rušili, ovdje su ga rušili konstantno, znači netko ne želi da on ide jako gore, doćemo i do toga. Tko ne želi, zašto ne želi, uglavnom događaju se jake prodaje ovdje bez ikakvog smisla. Onda idemo dalje, prije sljedeće utakmice opet znači cijena mu je sa 97 rušena skroz na 64 centa u jednom trenutku je dotakao i opet za vrijeme utakmice eksplozija i opet prodaje, opet mu ne dozvoljavaju da ide gore i posljednja utakmica isto rušilo se satima cijena, nisu uspjele uspjeli puno srušiti na 77 centi, međutim opet je spriječana eksplozija sa jakim prodajama. I sada imamo situaciju za 48 sati, Hrvatska opet igra na svjetskom prvenstvu utakmicu, i opet imamo već satima traje rušenje cijene i rasprodaja i sada vratimo se unatrag vratimo se na prvu utakmicu hrvatske na svjetskom prvenstvu to je ova, ovaj ovdje trenutak kad se jako rušila cijena a, prema dolje međutim vratimo se dan dva prije toga dogodilo se dampanje strašno velikih razmjera, razmjera a, volumen trgovine ovdje je bio nekoliko stotina tisuća dolara u trenucima kad nitko živ ne zna za projekt jako zanimljivo međutim ono što je što je jako interesantno ovdje pogledati to je, to je ovo ovdje u vremenske intervale kad se vratimo a to je znači 18 dana i 5 sati pri 18 dana i 5 sati prebačeno na mjenjačnicu Gate.io ovdje je 1000 ovdje 99 znači 100.000 100.000 tokena je prebačeno na mjenjačnicu Gate.io i onda je tu krenulo trgovanje ovdje znači sa 1 dolar masovna rasprodaja, masovno dampanje, rušenje cijena. Kogod je došao na GTO u tih 24 sata i investirao bilo koji dolar, pomeli su ga, prodali su mu tokene i cijena je srušena skroz dolje do 20, 20 centi. Znači, kogod je došao investirati po, po, bilo kojoj cijeni, kogod je vidio vijest, kogod je vidio uh, na Twitteru uh, GTO objavu, kogod je vidio na na vatreni, na, na, ovome bogu, na, na Twitteru ili na službenoj stranici HNS-a, god je došao sa željom da nešto kupi, isti tren je dampan do kraja. I što se ovdje dogodilo, ono što ja želim pratiti, što je meni ovdje jako zanimljivo. Taj dan, znači mi pričamo o tome da je prošlo već nekoliko dana, token, token vatreni ovdje je dampan do kraja, znači ono, do bola, pleše tu na 20 i nešto centi i u tom trenutku uh, se šalje 3 milijona i 140 tisuća tokena opet na mjenjačnicu. Sad ne vidim razlog zašto bi se slalo ako je falilo malo likvidnosti, ako ste već krenuli u priču sa 100 tisuća tokena za likvidnost, uh, prodaja, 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 sva što se tu događalo, međutim, dampane cijena dolje, palo je dolje i sad u jednom prebacioci 3 i 140 tisuća. Ok, neka je sve prebačeno za likvidnost, znači projekt je, projekt je likvidan, sve super, sve pet, idemo dalje, međutim, ovdje smo sada u 24. Mi smo sad ovdje u 24. 11. Što se dogodilo još 24. 11. 24. 11. je ovaj ovdje novčanik, ovo je ono što se želim sada baviti u ovom dijelu videa, je prebacio 50.000 tokena. Ali pogledajte u vremenske intervale. I to, to, se dogodilo u istom trenutku i kad je prebačen ovih 3 miliona i 140 tisuća, što mi govori da je ovaj ovdje novčanik, ova ovdje osoba, kogod stoji iza njega, netko od ove ovdje ekipe koje je dobro povezan s ovim ljudima, jer u isto vrijeme su se sve ove transakcije dogodilo. I ova 50 tisuća, i ova 1600, i ova 562, 554, 89, uglavnom, ova mi je ovdje interesantna uh, iz razloga, jer kad odemo, kad, kad odemo pogledati od kud je došla ta transakcija na GTO, sa ovog tu novčanika, idemo pogledati kad je taj novčanik dobio tih 50.000 tokena, znači, on je njih dobio, znači, prije 15 dana i 7 sati, znači, prije 15 dana i 7 sati sa, sa, ove, sa ove tu adrese. Onda idemo sad pogledati ovu tu adresu s kojoj je on dobio te tokene, a ta adresa je te tokene dobila u dva navrata, prije 168 dana i prije 151 dan. Znači 25 tisuća vamo i 25 tisuća vamo. Što nas dovodi do zaključka da su ovi tokeni sa, ovo im je poslao, znači token vatrani sa glavne adrese gdje su svi tokeni, što me dovodi do zaključka da je ovo poslano mjesecima, mjesecima nakon, nakon pre i mjesecima i mjesecima nakon one prve prodaje od 1 dolar. I sad imamo situaciju zašto bi, zašto bi taj netko ko posjeduje 50.000 tokena prije dan dva prije utakmice Hrvatske reprezentacije, jedan dan nakon što je projekt dampan do bola, zašto bi taj netko ako je kupio po jedan dolar zamisli ili po 90 centi nek su mu dali po nekoj povoljnjoj cijeni iako je pre već bio gotov, zašto bi taj netko po 20 centi cijeni žurio da što prije prebaci sve to na minjašnicu. To je pitanje koje se trebamo postavljati kad malo ovo analiziramo. Idemo dalje. Idemo dalje, se spremni. Idemo dalje. To je taj od 50 tisuća. Idemo dalje pogledati još jedna transakcija me ovdje zanima. Transferi i sad ovdje imamo, malo ćemo, malo ćemo morati, malo ćemo morati listati, samo par sekunde, 15 dana, 15 dana, 112 dana, 201 dan Evo ova ovdje transakcija prije 210 dana i 23 sata. Prije 210 dana i 23 sata, to vam je peti mjesec, to vam je 17. petoga otprilike, tamo negdje. 17. petoga, znači tri mjeseca nakon što je već priča krenula, 3 mjeseca i dva tjedna otprilike, ovaj ovdje nalog dobiva 12.500 tokena vatrani, znači od, od vatranih znači. Što se tu dogodilo? Ajmo pogledati, ajmo pogledati da li je na ovoj adresi još uvijek 12.500 tokena. Naravno da nije, zato jer je i ovaj novčanik. Pazite, 12.500 komada, prvo je poslao 1.000 i onda 11.500, znači svih 12.500 je poslao na menjačnicu GTO, točno ovdje, točno ovdje na dan kad sam ja objavio video kad sam ja otkrio ovaj projekt i kad smo ga pustili svijetu, a ovi ljudi su već imali spremne tokene, spremne tokene da dampaju doslovno svakog investitora. Međutim, bilo je, ipak, ipak, je bio puno veći trading volume, vidite ovdje dole 300 tisuća, po satu, 44 tisuće po satu, 33 tisuće po satu, 21 tisuća po satu. Znači, jako veliki pritisak je bio novih ulagača, tako da ovi, ako su dampali, nisu mogli toliko jako dampati. Međutim, međutim ja se pitam, jer vratit ćemo se još jedanput na to, pogledajte ova ovdje rubrika. Advisor 5%, 1,5 milijon. 1,5 milijon tokena će dobiti u razmok od dvije godine, međutim prva tri mjeseca Prva tri mjeseca kao neće dobiti ništa od lansiranja projekta, ovo su informacije iz, iz veljače. Znači, točno tri mjeseca nakon, prošle tri mjeseca, dobio si svojih 50 tisuća ili si dobio tamo svojih 12 tisuća i u trenucima kad je projekt pao dolje, Hrvatska na svjetskom prvenstvu, očekuješ da će krenuti euforija, ti si spreman za dampanje, ti si spreman za jednu agresivnu prodaju i točno, i točno to radiš, točno se tako ponaša. To je moje osobno mišljenje, to je kako ja vidim cijelu ovu situaciju. I sada postavlja se pitanje koliko advisori u ovom projektu, koliko, koliko ljudi koji stoje... Iz, iz, iza ovoga projekta ljudi koji su savjetovali, ne znam kakve su savjete davali ljudima, uh, kad očito ovaj, će tu biti još puno dampanja. Međutim, koliko su oni još snažni da prodaju jako, koliko će biti snažan priljev novih ulagača, to će biti ključno u trenutku, ih nema puno iz razloga jer marketing ne rade ili su nesposobni za marketing ili je to strategija da ne rade marketing ili je strategija da čekaju bull run, što je po meni čak dobra strategija, tu ih ne mogu kriviti jer koliko god radili jak marketing u ovom trenutku dok najjači mediji na Balkanu pumpaju priču da, je, da su kriptovalute mrtve, uzaludim sam marketing i po meni bilo kakav marketing budžet sada bilo bi možda čak i razbacivanje novaca. Tako da nećemo ih osuditi za marketing, vjerujem da će marketing od, biti odrađen u pravo vrijeme kad dođe vrijeme za marketing, kad se kripto tržište malo trgne, kad Bitcoin ode gore. Međutim, ovdje se ponavlja ista situacija, pazite, opet imamo jako dampanje. Pogledajte ovaj, ovaj ovdje trenutak, pogledajte ovo, to traje već dugo. Pazite, to je znači od, od, od 6.12. četiri po noći, danas je 7.12. tri po podne, znači satima, satima traje agresivna rasprodaja jer ljudi znaju onaj ko rasprodaje zna da bi se moglo očekivati Hrvatska Brazil ako, ako, se dogodi neka pobjeda ili prolazak da bi tek tada mogla dogoditi se opet nova euforija i onda će on opet vjerojatno gore prodavati. Međutim, lako je dampati ako si dobio, to je to, lako je dampati ako si dobio besplatne tokene, odnosno ako si ti jedan od ovih novčanika koji je prebacio 50 tisuća ili 12.500 tisuća ili ko zna koliko tisuća. Tako da, ne, ne, vidim razlog zašto bi ovdje u ovom tu trenutku, a, samo da vratim, ne vidim razlog zašto bi u ovom tu trenutku toke ne prodavao neko koji ih je kupio u pre po 90 centi ili neko koji ih je kupio nakon pre po 1 dolar. Jer to su ove tu razine. Znači taj netko koji je kupovao ovdje po 1 dolar ili taj neko koji je kupovao ovdje po 90 centi nema smisla i ne vidim razlog zašto bi prodavao ovdje Zašto bi prodavao ovdje pred jednu od najvećih utakmica u povijesti hrvatske nogometne reprezentacije, to je knockout faza na svjetskom prvenstvu, utakmica protiv Brazila. Nema niti jedan valjani razlog. Onaj kome se isplati prodavati u ovoj fazi je isključivo netko ko je tokene dobio besplatno i zato me vuče prema ovim adresama, zato me vuče prema ovim transakcijama od 50.000 komada i ne samo to, nego mi tu kad pogledamo Idemo još malo pogledati. Kad gledamo ove adrese ovdje, samo malo, samo malo da se vratimo na, na koji market cap. Kao što vidite ovdje još nije osvježen market cap, još uvijek ga skrivaju. Još uvijek ga skrivaju da ne bi investitori malo jači poludili za ovim projektom. Međutim, ono što vam želim pokazati je da postoji još veliki, veliki broj adresa koje su tri mjeseca nakon što je prošao pre-sale dobili svoje tokene. Veliki, veliki broj ih je tih adresa i postavlja se pitanje koliko je advajzora već dobilo svoje tokene i koliko advajzora je spremno da u bilo kojem trenutku dođe i kaže idem ja sad sve prodati, briga me i onako nisam kupovao po 1 dolar, prodaću i to je to. Vraćamo se na bitno. Kako ovaj projekt može otići? Kako ovaj projekt može otići na 3 dolara, 4 dolara? Pa tako da se ignorira, tako da se ignorira ove, nazovimo ih, savjetnike koji će se vjerojatno pokazati poslije kao kokošari, kao u svim hrvatskim velikim kompanijama, kao i svim velikim projektima, savjetnici se naplate najviše, a neko drugi e, popuši onu stvar. E, tako da ovdje, e, dobra stvar je ovdje što nam se vjerojatno ne može dogoditi kao u Španjolskoj, e, kao e, mislim čak i Italiji i nekim drugim projektima koji su imali e, 100 milijuna tokena volumen i koji su dampali konstantno godinu dana dampanja. Svaki investitor koji je uložio bilo koji dolar unutra je dampan je uništen. Ovdje advisorima ide 1,5 milijon tokena, oni će to vjerojatno rasprodati u jednom trenutku, međutim pozitivni aspekti sam rekao već svaki navijač, svaki investitor, svaki onaj ko nije navijač, ko gleda kao priliku, ko uloži nešto u ovaj projekt i holda dugoročno moja neka osobna procjena, nije financijski savjet, nije kripto savjet, dugoročno će proći vrhunski ovdje i dan danas tvrdim nakon možda, hm, kojega ćemo reći, Ričkok. Ričkok je bio možda najjači projekt koji sam ikad našao puta 134 je, je išao, možda je ovo najbolja prilika koju sam ja osobno iskopao na kanalu. Zašto? Zato jer već, da ne ponavljam se više sto puta, jedan od najjačih svjetskih brendova, hrvatska nogometna reprezentacija, fan tokeni, long term, dugoročno, ništa kratkoročno, jer, jer kad gledamo kratkoročno, puno puta će se još ovdje dogoditi ovakva situacija, da dođu kokošari, jednostavno koklošari rasprodaju da bi uzeli koji desetak tisuća dolara nadaju se da će na, da, da će na euforiji da će na euforiji jednostavno cijena ići gore i da niko neće ni primijetiti da su oni da su se oni naplatili. Međutim ako su imalo u kripto svijetu a čim su savjetnici onda jesu u kripto svijetu, onda su stručnjaci, onda znaju što rade, onda bi trebali znati da sada nije vrijeme za prodaju, da da jednostavno treba sačekati market cap od 4-5 milijuna dolara, treba sačekati cijenu od 2,5-3 dolara, 4 dolara, što je vrlo realno da se može dogoditi sa ovim projektom. Pa onda neka lagano načimaju neka da li je njih sad možda povukla ta situacija da je Bitcoin pao dolje, da je Bitcoin otišao na, na 15, 16, 17 tisuća pa sada računaju idem ja radije sad prodati ovo, neću ja čekati nikakve vatrane, prebacit ću ono što sam zaradio u Bitcoin pa ću i na Bitcoinu hvatat puta 3, puta 4. Možda je to, možda je pohlepa, Ethereum je na popustu, mnogi vrhunski projekti su na popustu i ti imaš tokene koje si dobio besplatno jer si savjetnik, jer si savjetovao tamo nešto nekada, 1,5 milijon, pazite u Hrvatskoj dobiti 1,5 milijon tokena uh, bit, za biti savjetnik na jednom projektu koliko tek se zarađuje vani. Onda mogu li ja biti savjetnik? Evo, ako ima neki projekt, ljudi, ako vi radite neki projekt, ako želite savjetnika, ja vam neću uzeti 1,5 milijon i neću vam dampati vaše prve ulagače, pa eto, zovite mene za savjetnika. Šalim se, naravno, nećemo optužiti nikoga, međutim, puno mi je tu nejasnoća, puno je tu nelogičnosti, što ne znači da projekt nije dobar, proj nema šanse, neću prodavati, još ću ga kupovati, naravno, jer ovo mora biti dobro i vjerujem da će ovo biti vrhunski, međutim, ovaj ovdje, ovo otvaranje, ovo agresivno dampanje, ovo ovdje na 20, 24. ovo prebacivanje 3 nešto miliona pa tih 50 tisuća pa sve to. Imali smo mi i ovdje trećega, ali sad neću opet kopati sada. I trećega smo imali isto jedan koji je dobio nakon 3 mjeseca, ja mislim, tokene. Isto ih je prebacio na mjenjašnicu GTO po tragovima. Znači, puno toga se ovdje su bili orderi od desetak tisuća dolara isto na, nagle prodaje jake prodaje isto pred utakmicu hrvatske reprezentacije jednu od glavnih odlučujućih ova zadnja koja je završila na, na penale i sad opet imamo situaciju velika rasprodaja da li je ovo dobra prilika za kup, kupovinu da li je ovo dobra prilika za investiranje vi ćete donijeti odluku za sebe ja svako malo kupujem svako malo nešto sitno dokupljujem jednostavno e, idem dugoročno s ovim neću ići kratkoročno e, cap, rekao sam na početku onaj prvi video da ću prodati sve na 60 centi Međutim, kako sam sve više ušao u projekt, vidim ja da ovo može ići puno, puno više. Konzultanti će se istisnuti, savjetnici će se istisnuti, budžet za marketing će se potrošiti, sve će to doći na svoje, ali dugoročno kriptovalute su budućnost, jedan ovakav brand, mislim da je vatreni priča koja će tok, tek imati puno, puno toga ispričati. Htio sam staviti fokus na ovo veliko dampanje, da kažem osobno da nema panike. Čak ću si sad staviti još ovdje ordera na, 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 60 centi, ako se dogodi još neki veći pad, da, da mogu i kupiti još, međutim, mislim da ću kupovati po svim ovim cijenama, jer ovaj projekt kao što sam rekao i, i, to moram zaključiti. Ako ovaj, projekt, ako ovaj projekt ne bude vrijedio više od 1 dolar, a svi advajzori se naplate, e onda odima ima posla za uskok. Ovdje će neko onda završiti u remetincu. Tako da ovaj projekt je osuđen da uspije. Ovaj projekt je osuđen da uspije i mislim da smo mi u jednoj idealnoj situaciji, e, da smo ga našli na vrijeme dok nitko živ ne zna za njega, tako da htio sam malo presjeći, malo podijeliti još e, tih misli sa vama i Είδαμε τα άλλη. Είδαμε τα άλλη. Δείτε μα το Όσκαρ.